opet neko čudno vrijeme. Ne mogu nigdje otići, svi se udaljavamo jedni od drugi, a dolaze najljepši dani, dani dječije radosti. Šta da radi kraljica zima u ovom trenutku? Htjela bih da je led svuda oko mene, da se djeca igraju u snijegu, da sve pršti od sreće, da... Ali znate šta me najviše plaši? Hoće li Djed Mraz moći ispuniti djece? Hoće li nam moći ispuniti želje, nama, djeci, meni? Što vi mislite? Rudolfe, Rudolfe! Divni ste vi, ali kako ćemo to postići? Zar niste čuli da ni Djeda Mraz ne putuje ove godine? Da, jesmo. O tebi malo prije. Ali mislim da će pronaći način da obavi svoj zadatak. Mislim da moramo smisliti način kako da pokažemo Djeda Mrazu da se djeca još uvijek bore za igru. Da nisu tužni i da ne dozvoljavaju da sve stane. Da su ipak razigrani, dječji i da vlada dječji urnebes. Pa zato smo tu. Danas ovdje ima djece koja jedva čekaju da poklone nešto svima, a posebno Djeda Mrazu i kraljici zimi. Stvarno? Pa ja nisam ni sumnjala u djecu. Draga moja djeco, konačno i nešto lijepo da vam kažem. Znate, u našem gradu svake godine dešava se nešto lijepo. Dešava se nešto najljepše. Dječji festival pjesme. Šta se pjesmom sanja? Pa sanja se sve. I sve može da stane u dječje glave i u njihove sanje. Pa su oni tako odsanjali da večeras raspolože čitav svijet, kako bi Djeda Mraz mogao putovati i kako bi mogao ispuniti sve dječje želje. Sigurno se pitate kako će to uraditi. Pa pjesmom, naravno, i razigranim plesom dječjim. A ko može odoljeti djeci kada su sretna? Prije nego predstavimo sve što su djeca pripremila za ovu divnu zimsku bajku, pozivam direktora javne ustanove Centar za kulturu Goražde, gospodina Murata Fejzića, da pozdravi sve prisutne. Draga djeco, poštovani roditelji, pomoćniče gradonačelnika, prisutni, sve vas srdačno pozdravljam i želim dobrodošlicu na 21. dječji festival Šta se pjesmom sanja. 21. dječji festival Šta se pjesmom sanja je internacionalni, autorski, promoviše dječje stvaralaštvo, jednom riječu kazano posvećene djeci. Kroz prijedrodni 20 festivala prošlo je preko 300 učesnika djece od kojih su mnogi napravili lijepu muzičku karijeru. Garantujemo da će od večerašnjih učesnika sigurno neko od njih biti muzički uspješan. Centar za kulturu se ponosi na ovaj projekat. Ponosni smo i na uspješne muzičare koji su prve korake napravili na ovom festivalu. Ponosni smo i na sve učesnike koji su prošli kroz sve ove festivale samo, a sa ponosom predstavljamo i večerašnje učesnike. Trudili smo se da sve ove festivale uradimo najbolje što znamo. Mi ćemo tako i nastaviti i u narednom periodu i za sve festivale koje dolaze nećemo se štediti da budu još bolji. Draga djeco, pred nama je festival dječje pjesme, ali zbog epidemije, pandemije koronavirusa, koja traje skoro godinu dana, uskraćeno vam je zadovoljstvo iskrene zabave. Zato vam obećavamo da ćemo,
kada se steknu epidemiološki uslovi i ukinu zabrane okupljanja, ponoviti ovaj festival u revijalnom obliku sa punom salom. Koristim priliku da se zahvalim našem pokrovitelju gradu Goražde i gradonačelniku. Sponzorima, Vladi Bosansko-Podskog kantona, Ministarstvu za obrazovanje, mlade, nauku, kulturu i sport, Fundaciji za muzičke, scenske i likovne umjetnosti Federalnog ministarstva kulture i sporta, Ministarstvu civilnih poslova Bosne i Hercegovine, Asocijaciji kompozitora muzičkih stvaralaca i trgovinskom preuzeću Čojo Goražde. Partnerima osnovnoj školi Husein Efendija Džozo i osnovnoj školi Fahrudin Faru Bašćelija, svim drugim sponzorima i učesnicima organizacije ove manifestacije. Posebno se zahvaljujemo i pozdravljamo dječji i stručni žiri. Zahvaljujemo se i medijskom pokrovitelju našoj radio televiziji Bosansko-Podravskog kantona Goražde. Hvala vam. A mi se zahvaljujemo direktoru. Vrijeme je da pozovem pomoćnika gradonačelnika, gospodina Sanida Ziraka, da pozdravi sve i da otvori dječji internacionalni festival Šta se pjesmom sanja. Dobro večer, draga dječice, kako Goraža, tako cijele Bosne i Hercegovine, regija i šire. Dobro večer, dragi roditelji, koji ste, naravno, uprkos ovakvim okolnostima u kojima se svi skupa evo nalazimo već nekoli godinu dana, smogli hrabrosti da poteknete svoju djecu, da ih ohrabrite, da prođu kroz ovaj proces, dakle, snimanje svojih pjesama i da večeras spremni stanu večeras na lubinu pred nas i pred cijeli svijet. U tom smislu, u tom kontekstu, zaista, evo, dakle, i uposlenici Centra za kulturu i menadžment Centra za kulturu i mi iz gradske uprave u proteklih nekih mjesec i pol dana smo predano radili na organizaciju ove manifestacije i mogli smo na neki način alternativu u ovim vanrednim okolnostima u smislu da smo obezbijedili taj online format prezentaciji ove 21. po redu dječje manifestacije Šta se pjesmom sanja. Što se tiče, dakle, samih izvođača i dakle, kompozitora, dakle, u tom dijelu, tu je stručni žiri koji je u punom sastavu, kako i stručni, tako i dječji, koji će večeras, dakle, nadamo se na jednom visoko kvalitetnom profesionalnom nivou odraditi svoj dio posla. Kao što je direktor kazao, mi ćemo vidjeti u perspektivi, eventualno koliko bude bilo mogućnosti da u jednom revijalnom izdanju ponovimo, dakle, ovaj festival, ukoliko u dogledno vrijeme dođe do popuštanja ove situacije, ove epidemiološke mjere kojima smo zaista evo, već sputali gotovo nekih godinu dana. U tom smislu, evo, meni je pripala čast da kao pomoćniku gradonačelnika gradonačelnik gospodin Imamović se izvinjava, dakle, što nije mogao večeras on biti taj koji će otvoriti ovaj festival. Pripala čast, dakle, da zvanično ispred grada Goraža, ispred gradske uprave otvorim 21. dječji internacionalni festival Šta se pjesmom sanja Goražde 2020. godine. Uživajmo u pjesmi, igri i zabavi i šaljimo ljubav cijelom svijetu. Hvala. Pjeva već godinama. Gdje nastaju najljepše pjesme? Pa evo ovdje u našem gradu, u našem Goraždu. Dječija razigrana duša uljepšat će svima svaki tren. Zato zagrijte glasići svoje i pjevajte sa Hanadi Krnđijom i Amilom Rahman himnu dječjeg festivala Šta se pjesmom sanja. Pjesma Goraždanska dječica, čiji je autor muzike Đelo Jusić, poklonio je ovu pjesmu festivalu i djeci Goražda. Uživajte! Ja
došlo je vrijeme i da predstavimo one koji večeras imaju najteži zadatak. Stručni žiri 20. internacionalnog festivala Šta se pjesmog sanja čine Vanessa Poturović, profesor muzike, Senad Bostanđić, kompozitor, Enisa Fočo, nastavnica muzičke kulture, Anisa Parganija, magistar gitare, Jasminka Bečić, profesor bosanskog jezika i književnosti. Dječji žiri ove godine čine Emir Borovac, Osnovna muzička škola Avdo Smajlović, Ajna Borčak, Osnovna škola Husein Efendija Đozov, Nura Kuduz, Osnovna škola Fahrudin Fahrobaščelija, Ajla Kovač, Osnovna škola Hasan Turča u Brzi i Kanita Čolo, Osnovna škola Mehmedalija Magdizdar. A da bismo svi svake godine uživali u dječjoj pjesmi na festivalu koji se održava svake godine, posebno se zahvaljujemo Centru za kulturu, ustanovi koja je organizator ovog festivala. Pokrovitelj festivala je grad Goražde, a posebnu zahvalu dugujemo i našim sponzorima. Sponzori ove godine su Fondacija za muzičke, scenske i likovne umjetnosti Sarajevo, Ministarstvo za obrazovanje, mlade, nauku, kulturu i sport Bosansko-podrinjskog kantona Goražde, Asocijacija kompozitora muzičkih stvaralaca, Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine, te medijski pokrovitelj Radio Televizije Bosansko-podrinjskog kantona Goražde, Novine Glas Goražde i naravno da ne zaboravimo ništa manje vrijedne trgovinsku radnju Čojo. Zima je divna kraljica naša i volimo posebno svaki zimski dan. A danas ćemo i mi njoj da poklonimo divan dar. Neka sanja san, neka se raduje sa nama. Neka počne festivalski dječji dan. Samo pratite svi jer nas čujete dobro, pa šaljimo poruke jednom razu da se ovdje dešava jedna prava muzička bajka. A bajke volimo svi. Najviše kada krenemo na spavanje, da nam ih neko čita. Pa možeš to i sama da radiš. Ne treba ti nitko. Ali najljepša je bajka kada je čita majka. Pa dobro, jeste još kada uspjevam pjeva, tada lijepo sniva svako dijete. Prvu pjesmu koju poklonjamo nosi naziv U kolijevci. Autor teksta Sava Radivojević iz Srbije. Autor muzike Olivera Cvjetić iz Srbije. Aranžman Adam Dušanović iz Bosne i Hercegovine. A pjesmu nam izvodi Azra Bašić. Pjeva slavu zora rudi.
spava smo na početku samom, ali odmah idemo punom parom. Zovemo zimu da nam prospeje, pagulje nježne, da nam se obrazi za crvene. I mali Medo jednu želju ima, da ova godina bude puna leda, to je kaže želja svakog malog Meda. Neka onda jedna pjesma probuji zrakom, kao vesela pagulja, neka sleti na naše meče lahko. Pjesma Dva medvjeda, autor teksta i muzike Boro Majdanec iz Srbije, aranžman Dragan Nikolić Nune iz Srbije. Pjesmu izvodi Ajna Sokolić i Naida Kočić. Oh.
djevojčice umiju i znaju. Koliko samo stane u taj pokret ruku, kako veselje kada zapleše veselo gimnastičarka neka, kad se prospe dječjih osmijeha rijeka. Autor teksta Slavko Pisura iz Goražda, autor muzike Osenko Neni Borovac, Goražde, aranžman Džanan Hađović Hađija, Goražde, pjesma Vesela gimnastičarka nam pjeva Hana Raščić. Okay.
neka ljubav je uživa planeta. Želja je sve djece svijeta. I nam dođi ide na mraz. Pa to se dječjim željama podrazumijeva. Ali sada pjevamo pjesmu Mi tražimo ljubav. Autor teksta Veronika Ristić iz Srbije. Autor muzike i aranžmana Mario Merčnik iz Srbije. Pjesmu izvodi Ejna Herić. Thank you.
su jaka, snažna i hrabra. A mame najbolje znaju kako da djecu odgoje jako, jer one znaju gdje se krije snaga. Autor teksta Slavko Klisura iz Bosne i Hercegovine. Autor muzike Senko Nedi Borovac iz Bosne i Hercegovine. Aranžman Džanan Hađović Hađija Bosna i Hercegovina. Pjesmu gdje se krije snaga poslušajte izvedbi Emine Porto. Kao četvrt svijetu, srce
razbiju nevolje sve i kada se sa njim osjećaš se najsigurnije. Jedna pjesma o tati neka putuje po svijetu, neka tatina osmijeh zagrli planetu. Pjesmu Moj tata napisala je Aleksandra Žunjanin iz Srbije, autor muzike Omer Cvetić iz Srbije, aranžman Adam Šanović iz Bosne i Hercegovine, a pjesmu izvodi Leila Bezdrov. Ima dima kod nas kaže da sam nebo ponos, samo da on se hvali, no me
pronose djeca. I svijeta mjeri najviše pronose. A i mi smo sretni što smo večeras skupo popjevamo o sreći. A najljepše se tu poruke kriju. Od srećica vrećica zlatna kada se djeca smiju. Autor teksta Slavko Pristura Bosna i Hercegovina. Autor muzike Milivoje Ilić Srbija. Aranžman Adnan Ušanović Bosna i Hercegovina. A pjesmu sreći izvodi Iman Bajrović. Kada učiš, to se zna, pravo.
snovima da sanjamo, u snovima da rastemo, da se sretni budimo. Dužan je svijet svakom djetetu obezbijediti mir, poklanjati sreću. Večeras ove festivalskoj noći želimo sreću svakom djetetu na planeti, da u miru uz roditelje raste, da svako dijete sretno odraste. Pjesmu Dječji snovi napisala je Nina Geca, Bosna i Hercegovina. Autor muzike Muris Hubjer, Bosna i Hercegovina. Aranžman Adam Šanoć, Bosna i Hercegovina. A izvode je Emer i Nina Geca. Pobjednik prošlogodišnjeg festivala, Afan Vehabović i Sara Bašić,
Treće mjesto dječjih žirija 2019. godine i Hena Herić i Iman Karahmetović. Prvo mjesto dječjih žirija 2019. godine. Uživajte! Thank you.
Ho, ho, ho! Uspjeli ste, draga djeco! Hvala vam od srca! Ne znam ni kako bih izdržao da ne krenu dok mraz okolo puca. Šta bi sa svim ženama vašim uspio? Nisam smio ni sanjati da bi se ovaj put dogodio. Jer dok pandemija svuda vlada, nema ni djedu mrazu rada. Ali eto, šta sve dječija pjesma može, kada se dječji glasovi slože, sve se može i tekako može. Zima se bliži, nova godina se bliži, ostanite mi još uvijek veseli i sretna vam nova godina. Pa Deda Mraze, neka ti još malo. Djeca su pjevala i sreću dozivala, a mi još uvijek ne znamo koja je to najbolja pjesma bila. Još uvijek čekamo odluku žirija, tako da vas molimo za malo strpljenja. Uživajte. To je nevjerovatno. To je ono još jedno. To je kako budina. Tu je, znači, ko da je Eurovizija. A da, gdje su to?
koje su to najbolje pjesme bile. No, prije samog početka pozivam predsjednika Udruženja Djeca Evrope, gospodina Slavka Klisuru, da preda poklon najmlađem učesniku ovog festivala. Najmlađa učesnica festivala je Hana Sjevčić i za njenu hrabrost i sve što može sa svojih 7 godina dobit će divan poklon. Ja neću tamo, ću ovdje dođeš. Ali ona hoće gore. Koja u vrijeme ove naše zajedničke nesreće koja se zove pandemija, djeci donosi konačno radost i bolest, jer se bojim da su svi djecu, našu djecu krasu, najbolju na svijetu u ovoj pandemiji zaboravili, zabavivši se sobom. I evo, od toga je, mislim, važno da kažemo kako nastaje pjesma za djecu, vrlo je kratko. Pitanje je baš lako, evo ovako, prvo otvori srce, duboko, duboko. Onda našeš ruke, široko, široko. Sa suncem osmijeh podijeliš, da srcem, da rukama svu djecu svijeta zagrliš. Kad dječja radost docveta, kad dječji osmijeh bljesne, eto pjesme. Eto pjesme koju dolaze pogleda svi. Nije važno, jeste naravno, djeci važno ko će biti pobjednik, ali ova djeca krasna su pobjednici svi. Molim vas aplauz za sve ljudi. Žiri. Nagradu za treće mjesto uručit će Emir Borovac. Dobroveče, dame i gospodo. Znamo da ste svi nestrpljivi i da ste jedva iščekali ovaj trenutak, ali sada je vrijeme da proglasimo u ime dječjeg žirija prvo, drugo i treće mjesto. Dakle, treće mjesto po odluci dječjeg žirija osvaja Hana Raščić! Thank you.
svega, zaista bih da kažem jedno veliko hvala Centru za kulturu što svih ovih godina organizuje jedan ovako divan dječji festival. Ovo je jedna od rijetkih manifestacija u cijeloj našoj zemlji, ali i regionu, koja se na ovaj način posvetila djeci i muzici. Naravno, cijeli taj festival ne bi imao nikakvog smisla da nije ove predivne naše djece. Mi smo imali malo teži zadatak da izdvojimo par njih od svih koji su nastupili. Svako dijete imalo je svoju posebnu čar i neku iskru koja ga je krasila, ali evo, za scenski nastup stručni žiri dodjeljuje nagradu Ivan Bajrović za pjesmu O sreći. Čestitamo našoj Ivana, zahvaljujemo se Anisi. Nagradu za najbolji tekst uručit će profesorica Jasminka Bečić. Stručni žiri je odlučio da prvo mjesto za najbolji tekst dodijelimo gospodinu Slavku Klisu. Ja bih bio presretan da sljedeće godine bude puno više autora iz Goražda i ja se nadam da će tako biti, jer to je naša obaveza prema ovoj krasnoj djeci. I još ću jednom reći, kao i ranije godina, obzirom da ova nagrada uključuje i novčani iznos, taj iznos uz vašu podršku da li imamo odjeljenju, specijalno odjeljenje osnovne škole, pa trudim pa obrštenje. Profesorici Jasminki i naravno čestitamo gospodinu Slavku, a nagradu za najbolju muziku uručit će profesorica Enisa Počo. Za najbolju muziku žiri odlučio gospodin Milivoje Ilić. Vjerovatno će nagrada naknadno biti uručena. Tako je, profesorice, baš sam ja isto planirala reći. Nagradu za aranžman uručit će Sena Bosantović. Ja vas još jednom svi pozdravljam i čestitam svima. Zaista bili ste divni i jedno veliko hvala ispred kompletnog žirija. Evo, nagradu za najbolji aranžman dobio je Adnan Ušanov za kompoziciju Pojica. Ja vam čestitam. Hvala vama i ovače. Hvala vama. Naravno, upućujemo i čestitke Adnanu Gošanoviću. A nagradu za treće mjesto stručnog žirija uručit će Enisa Fočo. Za osvojeno treće mjesto ja bih pozvala Nasra Alu. Thank you.
drugo mjesto stručnog žirija uručit će Sena Bosandžić. Evo nagrada za drugo mjesto pripala je Adeli Obuči. Socijalnu distancu, da se još malo pridržavamo tih epidemioloških mjera. Nagradu za prvo mjesto uručit će Vanessa Poturović. Dobro večer, želim svima, sve vas lijepo pozdravljam. I naravno, kao i uvijek, morali smo da odlučimo ko je najbolji, mada su meni sva djeca uvijek najbolja. Zaista ste bili prelijepi, preslatki, profesionalno odradili svoj posao, pravi mali profesionalci i svaka vam čast na tome i na čudu. Čestitam na organizaciji Centru za kulturu Goražde i gradskoj upravi Goražde koja to uvijek prepozna na pravi način, pomogne i to je ona prava stvar kad se spoje dvije dobre stvari, mora ispasti dobar festival. Da ne dužim, prvo mjesto, po odluci stručnog žirija, pripalo je slatkim Emina i Emi. Festivala Šta se pjesmom sanja. A ja pozivam Elira i Ninu da još jednom čujemo pobjedničku pjesmu, a vama se zahvaljujem još jednom što ste i večeras bili sa nama. Hvala vam i laku noć! Easy.
Ćao.